Drugi korak ili drugi zadatak za uspješno uvođenje nove navike, odnosno za uništavanje one stare navike, za ostalog obrasca razmišljanja i ponašanja, su ili je strategija, taktika i proces. Odnosno, za strategiju se trebamo pitati što treba napraviti, odnosno svakodnevno biti svjestan, prisutan u sadašnjem trenutku, raditi na sebi. Za taktiku je pitanje kako. Dakle, kako trebam napraviti to što želim napraviti? To su u biti tehnike, taktika je u biti tehnika, metoda, svi oni alati koji nam pomažu. Za mene su to uvijek disanje, meditacija, vizualizacija, kreiranje, pričanje nove priče, afirmacija, vision board, zahvalnost. Dakle, to su, ajde nazvat ćemo, duhovne tehnike koje za mene imaju puno veće značenje nego fizički rad, ali ovisno o navici koju želite uvesti, znači sami osmislite taktike. Ponovno kažem, internet je bespuće informacija. Šta god vas zanima, upiši u Google, pronađi informaciju ili pitaj mene. Pitaj mene, ja sam Google. Dakle, meni sve ovo što sam nabrojala, konkretno u prestanku pušenja, koristila sam ovo. U trenutku kada su mi se pojavljivali izazovni trenuci, da sam se preispitivala, pa da li bi zapalila, pa šta ima veze, pa opono. Znači, koristila bi jednu od ovih tehnika, a i u onim mirnim trenucima bi također koristila te tehnike, znači disanje za uspostavljanje balansa u svom tijelu, vježbanje, joga, vizualizacija. Znači ja vizualiziram sebe, recimo meni je bio izazov izlazak, bilo kakav društveni događaj gdje se ono zabavljam, gdje sam s društvom i ja sam uvijek do tog trenutka, dok kad nisam donijela odluku da ću prestati pušiti, odnosno da ću postati ponovno nepušač, ja sam sebe uvijek u tim situacijama vidjela sa cigaretom. I onog trena kad sam donijela odluku da sam nepušač, dakle ja sam morala vizualizirati sebe na tim istim mjestima, sa istim ljudima, ali bez cigareta. Dakle, ne postoji ova radnja, ne postoji uopće pušački pribor, ne postoji upaljač, ne postoji cigarete, ne postoji pepeljara. Dakle, vizualizirala sam sebe, unaprijed sam proživljavala te situacije, te iste situacije iz prošlosti, onako kako želim da izgledaju u budućnosti. Afirmacija, ono, Bogom dana, ja sam nepušač, ja sam nepušač, ja živim zdrav život, ja sam zdravija zato što ne pušim. Ja sam uvela nove prehrambene navike, ja vježbam i moje tijelo je svaki dan sve ljepše, zdravije, zategnutije. Dakle, sve pozitivne rečenice zapisujte, stavite na vision board, moj vision board stoji točno ispred ovog kreveta i znači prva stvar kad otvorim oči, gore vidim ja sam nepušač, ja sam uspješna, ja svoje namjere ostvarujem s lakoćom svakodnevno, sa sve većom energijom, moj utjecaj je sve jači itd. Znači sami razvijajte osobno, nemojte posuđivati od drugih. Znači ove riječi koje ja govorim, neka vam samo budu šalabahter, kako možete, na koje sve načine možete sebi razviti svoju strategiju, koje sve taktike možete koristiti i osmisliti. I treća stvar su proces, znači strategija, taktike i proces. Proces je rutina ili sistem. To je ono ponavljajuće. Tu predlažem da se prvo pitate, kad kažem riječ rutina, kakvi vam se osjećaj javljaju. Ako je osjećaj na rutinu, ono, Isuse, rutina, ne volim, nisam ja od rutine, bla bla, znači prvi onaj predzadatak je mijenjati to uvjerenje. Onda kad to lijepo popravite, da je rutina nešto dobro i da se rutina također može shvaćati na način da je rutina baza, ono kao čvrsti temelj kuće, ali kuću uvijek možeš mijenjati. Tako neka čvrsti temelj bude vaša rutina koja vam pruža zdrav i miran život u smislu balansa i ravnoteže, a onda kasnije ove stvari u smislu promjene i da nije dosadno i da je svaki dan iskreiran iznova i drukčiji,
Znači, u tom konceptu se itekako može spojiti rutina sa kreativnim životom. Dakle, rutina predstavlja rađenje pravih stvari u pravo vrijeme, u pravilnom redoslijedu svaki dan, cijeli dan. Dakle, nema odstupanja.